Maša i medvjed. Podmetnuto jaje. Zraka jarkoga sunca kliznula je kroz grane stabla na kojemu je vjeverica brala češere i spremala ih u svoju duplju. Vjeverica je upravo pronašla još 2 češera i dotrčala do duplje, na čijem se ulazu nešto prepriječilo. Bilo je to jaje. Otkud jaje? Vjeverica je odlučila izvući jaje koje je podmetnuo tko zna tko. Vukla ga je sve snage i povukla tako jako da je iskočilo iz duplje i palo u grmlje. U grmlju je sjedio zec i maštao o mrkvi iz medvjedova vrta. Zeko se osvrnuo uokolo. Nigdje nikoga. Pogledao je jaje i šapicom ga gurnuo u stranu. Jaje se otkotrljalo pod korijen drveta, u ježevu kućicu. Jež nije puno oklijevao, nego je jaje šutnuo dalje. Otkotrljalo se putom prema medvjedovoj kući. Ondje je u dvorištu Maša lovila leptire. Bum! Jaje je bilo toliko veliko da je djevojčicu oborilo s nogu. Maša je ustala i pritrčala jajetu. Prislonila je uho uz ljusku. Potom je oprezno pokucala po njoj. Hej, ima li koga? Kuc, kuc, rekla je Maša i dodala. Morat ću te upoznati s Medom. Podignula je jaje i odvukla ga u medvjedovu kuću. Medo, pogledaj što nam je netko podmetnuo, uzviknula je Maša ulazeći u sobu. Medvjed je sjedio za stolom i svirao trubu. Nije htio prestati svirati, nego je Maši samo pokazao da ga ne prekida. Ono što je čučalo u jajetu začulo je glazbu i pokrenulo se. Jaje je poskočilo. Tko je to tako muzikalan? Uskliknula je Maša. Medvjed je odložio trubu i s police uzeo knjigu. Život životinja. Maša se uzverala medvjedu na koljena. Počeli su prelistavati knjigu u potrazi za takvim jajetom. Napokon je medvjed otvorio stranicu na kojoj je bio prikazan pingvin na ledenoj santi, a među nogama mu je ležalo jaje. Točno onakvo kakvo je bilo i jaje u njihovoj sobi. Eto koga imamo, uskliknula je Maša i položila jaje među medvjedove stražnje šape. A sada ga dobro čuvaj dok se ne izlegne. Potom je pogledala jaje i dodala. A ti, nemoj da te dugo čekamo. Brzo se vraćam. Posao je obavljen, jaje zbrinuto, vrijeme je za šetnju. Maša je izašla van, a medvjed je ostao u naslonjaču s jajetom među šapama. Medvjed je strpljivo sjedio i sjedio. Došla je već i večer, bilo je vrijeme za spavanje. Kako se pomaknuti kada ti na šapama leži jaje? Šepuckajući, medvjed se uputio prema stubama koje su vodile u spavaću sobu. Pogledao je gore. Ne. S takvim teretom neće ovuda proći. Vratio se u naslonjač i zadrijemao. Svanulo je jutro. Medvjed je izašao u dvorište, brižno pazeći na jaje. Dogegao se do vrta i vidio da mu zec opet čupa mrkvu iz gredice. Da bi mu se približio i otjerao ga, medvjed je počeo smiješno skakutati s jajetom među šapama. Zec se osvrnuo i ugledao medvjeda, a onda se počeo tako jako smijati da je pao na zemlju. Kotrljao se po gredicama i nije se nikako uspijevao smiriti. Pokraj njih je prolazila lijepa medvjedica i pogledala zeca, a potom medvjeda i jako se začudila. Kakav je to čudan pingvin?
Medvjed se posramio i s mjesta pobjegao u kuću. Zatvorio je vrata, no ona su se odmah širom rastvorila i unutra je uletjela Maša. Kako to čuvaš jaje? Uskliknula je Maša i gurnula medvjeda prema naslonjaču. Da bi se izleglo, moraš sjediti. Medvjed je ogorčeno sjeo u naslonjač, a Maša se smjestila na naslon. Baš lijepo sjedimo, veselo je rekla Maša. Vrijeme je prolazilo, ali ništa se nije dogodilo. Medvjed i Maša su se rastužili. Maša se osvrnula uokolo i ugledala medvjedovu trubu. Na pamet joj je pala sjajna zamisao. Hajde, zasviraj mu! Medvjed je uzeo trubu, prinio ju usnama i odjeknula je melodija. Jaje se zaljuljalo, onaj tko je u njemu bio poželio je izaći. Krc! Ljuska se raspuknula i pojavio se maleni pingvin. Pojurio je prema medvjedu i zapištao. Tata! Tata! Tako se postaje tatom, našalila se Maša. Medvjed je znao da dijete treba hraniti, pa je otrčao do hladnjaka. Maša i Mališan već su sjedili za stolom. Sad ćemo jesti, sad ćeš nas sve nahraniti, rekla je Maša lupkajući žlicom po stolu. Medvjed je iz hladnjaka izvadio šunku. Maša i pingvinčić su odmahnuli glavama. Ne, djeca to ne jedu, rekla je Maša. Medvjed je izvukao banane. Ne, djeca to neće. Medvjed je donio pladanj s golemom ribom. Zar to daju djeci? Začudila se Maša. Medvjed je sada odlučio pripraviti pečenje na svoj način. Brzo je umjesio tijesto, valjkom ga razvukao i kalupom izrezao uzgodne ribice. Potom ih je ispržio u tavi. Zarumenjale su se i divno zamirisale. To je ono što djeca vole, uskliknula je Maša. Tata, tata, pijukao je pingvin. Medvjed se ozario od sreće. Brzo je podijelio ribice. Jednu Maši, drugu Mališanu, jednu Maši, drugu Mališanu. I tava se ispraznila. Da, djeca su bila nahranjena. Sad ih je trebalo nekako razonoditi. Medvjed je izašao na dvorište i napravio je im tobogan i bazen. Bio je vruć ljetni dan. Maša je navukla kolut za plivanje i kliznula niz tobogan. Pljas u bazen. Za njom i Mališan. A sada ples malenih pingvina, povikala je Maša. Već su se naskakali s tobogana i sada su odlučili zaplesati. Medvjed je zasvirao na trubi, a Mališani zaplesali. Onda su se opet okupali u bazenu. Vode u bazenu od njihova skakanja nije ostalo puno i ugrijala se toliko da se iz nje počela dizati para. Maša je shvatila da Mališanu ljetna vrućina nimalo ne prija, pa je uzviknula. Oh, vruć je! Medo, on sav gori! Pogladila je pingvinčića po glavi i dodala. Treba ga brzo ohladiti. Medvjed je dohvatio 2 vjedra i otrčao po vodu. Kada je napunio bazen vodom, vidio je da djece nema. Gdje li su? Otrčao je u kuću. Nigdje nikoga. U to je iz hladnjaka odjeknulo. Apčiha! Otvorio je vrata i na gornjoj polici ugledao zadovoljnog pingvina i smrznutu Mašu. Mi ćemo se ovdje prehladiti, apčiha! Cvokotala je nestašna djevojčica. Medvjed je uzeo Mašu i ututkao je u krevet. Pingvin je ostao spavati u hladnjaku. Njemu je bilo jako dobro.
Valjalo je dobro promisliti. Medvjed se sjetio svoga maloga zrakoplova. Bio je kao pravi. Čime ćemo letjeti, znamo. Sada samo treba odrediti plan leta. Medvjed je uzeo zemljovid, olovku, trokut i nacrtao zračni put sve do Antarktike. Ujutro, kada se Maša probudila, pingvinčić je već sjedio u zrakoplovu. Maša se tako voljela igrati. U rukama su joj bile prugaste palice kojima je nakanila upravljati polijetanjem. Žestoko se razmahala palicama i uskliknula. Na polazište! Propeleri punom snagom! Medvjed je pokrenuo zrakoplov i on je poletio uzdižući se u visinu. Napravio je počasni krug iznad kuće i pingvin je odletio. Medvjed je mahao šapom. Nemoj biti tužan, doletjet će on opet, umirila ga je Maša. Kada je medvjed ujutro izašao u dvorište, ugledao je u poštanskom sandučiću pismo. U njemu je bila fotografija maloga pingvina. Mališan mu je mahao krilom, a oko njega su bili snijeg i led. Dok je medvjed razgledao fotografiju, Maša je pošla prošetati. Medo, pogledaj što su nam podmetnuli, povikala je, vrativši se u medvjedovu kuću s golemim jajetom.